znate kako, zaista su uslovi sjajni. Nadamo se da će sve biti kako treba u narednom periodu. Već mjesec dana smo na pripremama, naporno radimo, devojke su sjajne, trudimo se, kao kolektiv smo jedinstvene, tako da iz tog razloga ciljamo visoko i nadamo se da ćemo se vratiti sa osvojenim prvim mjestom i da ćemo ući u A diviziju.